Evo ovako, to je isto pacijentica sa bezubim donjim, znači bezubi greben, vrlo atrofičan, znači nošenje proteze je totalno onemogućeno. Postavljene su 3 implantata i napravljena je jedna totalna proteza koja će se sidriti, znači vezat će se na implantate. Pomoću ovog jednog zglobne veze, jednog specijalnog ankera koji vidimo, znači ovdje je implantati koji su vezani sa jednom zlatnom ovoga prečkom i ovo ušarafljivanje te prečke u implantate. Znači to je jedan fiksni dio koji pacijent ne može skidati i sa strane one kuglice koje ulaze u, znači jedna zglobna veza, evo vidimo i znači jednim pritiskom ta proteza je stabilna, ona se ne miče, znači potreban je jedan dosta jaki pritisak da bi se ona pomaknula, odnosno izdigla iz svog ležišta. Naravno to je onda pacijentu omogućuje i hranjenje i fonaciju, znači sve moguće ono što treba. Ovdje isto jedan slučaj gdje vidimo gdje zbog velike dužine između ova 2 nosača je usađen jedan implantat koji će to čitavu konstrukciju malo pojačati. Dr. Temer, jesu li vaši pacijenti zadovoljni takvim rješenjem? Mislim, kad mora nositi protezu, da li je ona dovoljno učvršćena, da li su zadovoljni? Pa uglavnom ako postoje kooperacija i suradnja s pacijentom, jer kod svih implantata, kod svih tih radova zapravo mora postojati jedna dobra veza između terapeuta i pacijenta i znači jedna obostrana, znači dvosmjerna ulica nije samo... Jasno. Znači treba postojati volja i želja da se to napravi i ona se... Puno strpljenja i tolerancije, vjerojatno, da. Doktor Varga, vi ste kao protetičar naravno zaduženi za onaj estetski dio, za ono što dolazi zapravo na ono što smo sad objasnili što je implantat. Recite, kako je vaše iskustvo i što vi zapravo tu morate činiti? Evo, kako ste sami rekli, to je zašto uopće radimo implantologiju je da bi nešto omogućili u usnoj šupljini, što je u krajnjoj liniji vidljivo. To znači da imamo ili krunicu, to je znači jedan zub, kako je gospođa rekla, nakon nekoliko fistuliranja, ako taj zub pokaže nekakvu vertikalnu frakturu, pa mora se izvaditi van. Čak danas imamo mogućnost raditi i medijatnu implantaciju, to znači u istom aktu kako se izvadi zub, u istu rupu u čeljusti, da tako kažem, se može ugraditi implantat i već nakon 5 do 6 mjeseci može se već pristupiti sa izradom krunicom bez da je se zdrave druga jedinica ili dvojka da je se ide brusati. Onda ne poštujete ono vrijeme zaraštavanja rane o kojem smo govorili između 3 i 6 mjeseci? Ne, 3 do 6 mjeseci u 6 mjeseci u gornjoj čeljusti, 3 mjeseca u donjoj čeljusti zbog kakvoće kosti. Onda gospođa koja je pitala u vezi mobilne proteze koje je frustrirajuće za nju, a mogu vam reći i od strane protetičara je također frustrirajuće kad nemate anatomske mogućnosti napraviti klasičnu totalnu protezu. Tako da kako bi profesor Knežević rekao, kad se čuje onaj tak kad škljocne proteze, to je zadovoljstvo kako i za pacijenta, a boga mi i za stomatologa. Imamo li još pitanja? Rado bismo odgovorili. Izvolite. Halo? Recite. Dobar večer. Lijep pozdrav svima u studiju. Hvala. Ljubazno vas molim za jednu malu pomoć. Da li mi možete reći što je to rokanal? S obzirom da sam prije 1,5 godina stavila most gornje čeljusti, imam jako velikih problema tipa žarenja, pečenja, stiskanja i rješenje za sada još uvijek ne znam. Jeste razumjeli? Nisam razumio što je gospođa zapravo, gospođa što ste pitali na početku, nismo razumjeli. Da li mi možete reći što je to rokanal? Navodno neki materijal kojim su punjeni kanali. Aha, kojim se endodoncija radila? Da, rokanal. Rokanal. Od naših liječnika niko nije čuo. Čujte, evo ja kao protetičar već punih 12 godina u principu ne punim zube, međutim danas materijala za punjenje zubnog kanala postoji stvarno izričito puno, preko 200 proizvoda. Većinu jesu na bazi cinkoksida, eugenola ili bez eugenola, pa fosfatnih cementa, razni medikamenti. Neki stvaraju probleme pacijentima, neki ne. U principu svaki stomatolog normalno da stavlja nešto u kanal da pomogne pacijentu da izliječi zub. Tako da vrlo je lako moguće danas i napraviti revizije punjenja, tako da ako stvara smetnje pacijentice može da posjeti svog stomatologa pa da se to eventualno izvadi. Sad još imamo minutu vremena da objasnimo higijenu, to smo rekli da je vrlo važno u implantologiji. Dr. Temer, donijeli ste nam tu neke spravice. Suradnja pacijenta sa stomatologom i kasnije održavanje tih implantata je neobično važno.
Znači jedan implantat koji je usađen u kost, on može doći do odbacivanja ne odmah nakon operacije, nego može nakon godinu, dve, 3, 4, 5, ako isto kao vlastiti zub. Znači higijena je jako, jako važna. Najbolje se radi higijena kombinirana sa jednim vodenim tušom, znači bilo koje tvrtke, znači koje pod velikim tlakom šprica vodu i na taj način čisti onaj dio ispod implantata, znači oni dijelovi koji su u kontaktu. Do kojih ne možemo četkicom. Ili upotrebom ovih takozvanih interdentalnih četkica koje se koriste u parodontologiji, to smo možda prije vidjeli, ne? Jesmo, da. I isto tako kod korištenja kod implantata, znači jednim čišćenjem uz samog gingivu, među prostora koje to radimo. Jel? Donijeli ste nam još nekoliko tipova ovih četkica i floss. Znači dentalni floss ili floss konac zubni, tako ga zovemo. Konac, naravno, koji se može provući ispod samog one prečke, na primjer, ili implantata i jednim potezima se on čisti. Znači higijena je jako, jako važna i što je rekao kolega Varga, kontrole barem jedan put godišnje, ako ne 2 puta godišnje. Pogotovo ako nema simptoma u redu, možda 1 put godišnje. U svakom slučaju, pacijenti nas uvijek pitaju, odnosno naši gledatelji, da li obična četkica kojom se rukom četka ili električna četkica, što preporučate? Pa električna četkica kod implantata, ako su samo implantati, ovisno koji je slučaj, da li je most ili nije, teško reći, ali u principu bitno je mehanički očistiti. Kako će to čistiti, to je individualno. U svakom slučaju vodite računa o svojim zubima, poštovani gledatelji. Mirjana, hvala lijepa na prijevodu. U sljedećoj emisiji razgovarat ćemo o mikrobiologiji usta i o poremećajima ravnoteže te mikrobiologije, odnosno njenim posljedicama. Hvala vam na pozornosti, doviđenja sljedećeg utorka. Hvala lijepa. Čišćenjem uz samog gingivu, među prostora koje to radimo. Jel? Donijeli ste nam još nekoliko tipova ovih četkica i floss. Znači dentalni floss ili floss konac zubni, tako ga zovemo. Konac, naravno, koji se može provući ispod samog one prečke, na primjer, ili implantata i jednim potezima se on čisti. Znači higijena je jako, jako važna i što je rekao kolega Varga, kontrole barem 1 put godišnje, ako ne 2 puta godišnje. Pogotovo ako nema simptoma u redu, možda 1 put godišnje. U svakom slučaju, pacijenti nas uvijek pitaju, odnosno naši gledatelji, da li obična četkica kojom se rukom četka ili električna četkica, što preporučate? Pa električna četkica kod implantata, ako su samo implantati, ovisno koji je slučaj, da li je most ili nije, teško reći, ali u principu bitno je mehanički očistiti. Kako će to čistiti, to je individualno. U svakom slučaju vodite računa o svojim zubima, poštovani gledatelji. Mirjana, hvala lijepa na prijevodu. U sljedećoj emisiji razgovarat ćemo o mikrobiologiji usta i o poremećajima ravnoteže te mikrobiologije, odnosno njenim posljedicama. Hvala vam na pozornosti, doviđenja sljedećeg utorka. Hvala lijepa.